Nezapamćena pljačka koja se dogodila u INI otvorila je čitav niz pitanja. Jedno od tih pitanja je naravno ono koje se odnosi na upravljanje trgovačkim društvima u vlasništvu Republike Hrvatske, ali i drugo pitanje je pitanje upravljanja resursima, mineralnim blagom, naftom i plinom koje je hrvatsko, koje se proizvodi ovdje, a vidjeli smo i na temelju brojnih napisa u medijima zadnjih nekoliko tjedana da se njime u najblažu ruku nije upravljalo u korist ove zemlje, građana Republike Hrvatske. S druge strane, vladajući niti na jedno od tih pitanja ne žele odgovoriti. Ponašaju se kao da se njih sve ovo ne tiče i upiru prstom da eto oni se bore protiv korupcije. U svo dužno poštovanje da HDZ-a nema, pitanje je koliko bi uopće u Hrvatskoj i bilo korupcije protiv koje se treba boriti. Međutim, ono što je u ovom trenutku važno je to da mi iz oporbe, mi iz SDP-a ne želimo dozvoliti da ova pitanja koja su za Republiku Hrvatsku izuzetno važna završe ispod tepiha. Znate da se odvijaju brojne aktivnosti u Hrvatskom saboru, znate da smo otvorili raspravu oko HERE koja je dovela do smjene prije svega ravnatelja, nažalost ne i drugih koje je također potrebno smijeniti jer svoj posao nisu radili kako treba. Znate da smo otvorili pitanje gdje tražimo da se Hrvatskom saboru, a time i javnosti, dostave brojni podaci o tome kako se koriste hrvatska nafta i plin, a sada idemo korak dalje. Danas smo se dogovorili, u narednih nekoliko dana inicirat ćemo osnivanje istražnog povjerenstva u Hrvatskom saboru koje bi trebalo odgovoriti na pitanje upravljanja hrvatskim resursima, ali pogotovo na pitanje uloge Andreja Plenkovića u zatvaranju rafinerije u Sisku i u omogućavanju da hrvatski resursi u bescijenje završe u tuđim rukama. Oko ovog istražnog povjerenstva smo se dogovorili da krećemo u njega. U nekoliko sljedećih dana definirat ćemo tekst samog prijedloga za osnivanje istražnog povjerenstva. Čim to bude gotovo, isti će biti predan u saborsku proceduru, a naravno i prezentiran javnosti. Ali da, iza ovog stoji čitava oporba. Teško mi je zamisliti da bi se model upravljanja koji je krenuo krivim smjerom na temelju dogovora sa Nadara i Hernadi od prije 15-ak godina mogao izmijeniti u 6 mjeseci. Nije mi to realno, a pogotovo mi to nije realno kada znamo da je jedan od hrvatskih članova uprave osoba koja je bila revizor u vrijeme kada se u INI dogodila ova strašna pljačka. Dakle, frajer to nije primijetio tada, uopće ne vidim otkud nekome ideja da će to primijetiti ako se nešto slično ili ne daj Bože isto događa sada. Međutim, ono što je malo palo u drugi plan, nadzorni odbor koji ih je imenovao je isti. Nadzorni odbor nije promijenjen, a to je nadzorni odbor koji nije vidio pljačku. Ministar koji stoji iza cijele te priče je isti kao prije nekoliko tjedana, ali istovremeno isti onaj koji je prethodno sjedio u nadzornom odboru. I konačno, glavni kadrovik koji je već do sada pokazao koliko su mu radari istančani i koliko mu je savršen taj ukus za odabir suradnika i kadrova, a to je Andrej Plenković, je i dalje na čelu ovog aviona koji Hrvatsku vodi ravno u planinu, ravno u propast. Dakle, naprosto ne vidim kako bi ta ekipa Hrvatskoj INI mogla donijeti išta dobro. U vremenu krize ministar financija Kriborac najavio je da se razmišlja o uvođenju takozvanih narodnih obveznica, dakle da država umjesto mirovinskim fondovima i bankama građanima mogli kupiti obveznice, što mislite o toj ideji? O takvim stvarima ja više volim prepustiti mikrofon onima koji su to puno bolje razumiju. Ukoliko želite, dogovorit ćemo da kolega Lalovac na to odgovori. Međutim, ono što ja ovdje sada mogu reći je da hrvatski građani već i sada kupuju te obveznice jer mirovinski fondovi nisu nekakav imaginarni subjekt koji egzistira izvan prostora i vremena. U mirovinskim fondovima je vaš, moj novac, novac svih zaposlenih u Republici Hrvatskoj koji po zakonu izdvajaju dio svoje plaće u drugi mirovinski stup. Da se vratim opet na istražno povjerenstvo. Znate kakvu sudbinu su imali sva ona istražna povjerenstva koja su bila zapravo u ovim prostorijama Sabora, kako su završila i nije tu baš bilo nekog uspjeha. i koga očekujete uopće vidjeti kao ili svjedoke i nekakve sudionike svih situacija? Apsolutno, ali ako u nečemu nisi uspio, da li ti to daje ikakvu ispriku i pravo da ne pokušavaš i dalje? Građani nas nisu izabrali da sjedimo tamo gore u onim klupama kao komadi drva i da šutimo i da gledamo kako se Hrvatska uništava. Ako ništa drugo, kroz sve ovo što radimo ovih dana, ovih tjedana, a i što ćemo raditi u vremenu koje je pred nama, pokazujemo koliko se HDZ boji ove priče. Pokazujemo koliko HDZ ne želi da istina izađe na vidjelo, a prije ili kasnije izaći će. Jer se istina o ovakvoj pljački ne može sakriti. Mi ćemo zatražiti osnivanje istražnog povjerenstva. Jako dobro pazimo da ono što će biti predloženo kao predmet rada istražnog povjerenstva ne ulazi u sukob sa onime što je predmet rada pravosudnih tijela u predmetu INA. Jako dobro. A onda želimo čuti argumente HDZ-a, ako je sve čisto, ako nije bilo nikakvih problema oko toga, zašto oni ne žele da se to istraži? U krajnjoj liniji, u istražnom povjerenstvu vladajući uvijek imaju većinu, a oni koje želimo vidjeti pred tim istražnim povjerenstvom, naravno, članovi uprave INA-e, članovi nadzornog odbora, svi oni koji su sjedili tamo, pa i onaj koji sad više nije u nadzornom odboru, a dobio je, ako se ne varam, gotovo 3 miliona kuna da njime predsjedava, a uporno je dizao rukicu i sad se nešto probudio. Svi koji su bili upleteni u ovu priču, bili bi i bit će pozvani pred istražno povjerenstvo da kažu što znaju. Jer za razliku od drugih radnih tijela Hrvatskog sabora, pred istražno povjerenstvo se moraš odazvati. I ako pred istražnim povjerenstvom ne govoriš istinu, onda za to možeš snositi ozbiljne sankcije. I to je ključna razlika između istražnog povjerenstva i svih drugih mehanizama koji Hrvatskom saboru stoje na raspolaganju. A već smo par puta govorili kada su se osnivala istražna povjerenstva, odnosno kad su se odbijala. Ako smo mi parlamentarna demokracija i ako želimo funkcionirati kao parlamentarna demokracija, zašto mi odbijamo stvari koje, recimo, u Bundestagu mogu? U Bundestagu su neke stvari ok, da se istraže. I vladajući tamo glasaju kad neko želi njihove afere izneti pred svjetlo javnosti. Da, istražimo sve. Ako se nije dogodilo ništa krivo, ako se nemaš čega bojati, digni ruku, osnuj istražno povjerenstvo, dokaži u krajnjoj liniji da ja lažem. Ustav je temeljni politički akt jedne države. Temeljni politički akt. Pa šta se onda ne bi trebali baviti politikom kad govorimo o temeljnom političkom aktu? Gluposti. Mi smatramo da u hrvatski Ustav treba ući odredba koja će svim ženama Hrvatske zajamčiti da samostalno i slobodno odlučuju o svom tijelu. Ako to Jandrokoviću smeta, nek to otvoreno kaže. Novi model i je li vam spornala taj odlog smeće između 20 i 28? U Puli odvajam plastiku, papir, komunalni otpad, biootpad. U Zagrebu odvajam plastiku, papir, komunalni otpad i biootpad, a bez obzira što nije baš tako, imamo još i poseban kontejner za staklo, pa i to stavljamo sa strane. Dakle, nije problem. Problem je samo odluke hoćeš li to napraviti ili nećeš. A to moram napraviti živio u Zagrebu, Puli, Umagu, Rijeci, Splitu ili bilo kojem drugom gradu u Hrvatskoj, zato što to ne radim zbog nekakve odluke koju je donijelo neko političko tijelo, nego zato što je odvajati otpad ispravno.